Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Kontinuirana opskrba prirodnim plinom bez prekida isporuke i bez pada tlaka osnovne su činjenice koje su obilježile prošlu poslovnu godinu plinare Istočne Slavonije. Ipak, ukupna količina koja je isporučena krajnjim potrošačima manja je nego 2010. godine za oko 2 milijuna kubičnih metara plina. Osim što je smanjena potrošnja kod velikih kupaca, a koje su uditi po potrošnji plina u 2011. građani su postali energetski učinkovitiji. S prosječno potrošenih nešto više od 1400 kubnih metara plina u kućanstvima došlo je do ukupnog smanjenja potrošnje od 10%. Ipak uspjelo se investirati, što je vidljivo kroz veći broj priključaka, ali i po uvođenju plina u stambene zgrade. Naime, u Vinkovcima su ostale još tek 3 zgrade koje nemaju centralno grijanje. Ove zgrade koje nemaju riješeno centralno grijanje, a to je još ostao dio u Vinkovcima i najveći dio u Županji, rješavamo gdje ima više zainteresiranih. Tamo i idemo u te zgrade. Ja se nadam da ćemo zgrade koje nemaju riješeno centralno grijanje riješiti ove i sljedeće godine, tako da i to je pri kraju. Obilježavaju se dani općine Privlaka. U proteklih godinu dana dosta je učinjeno unatoč teškoj ekonomskoj situaciji. Uspješno je odrađeno dosta toga kada je riječ o rješavanju problema komunalne infrastrukture. I to uglavnom uz pomoć Ministarstva regionalnog razvoja, Hrvatskih voda i Vukovarsko-srijemske županije. Od najznačajnijih radova izvedeni su radovi na kanalizacijskoj, odnosno kolektorskoj mreži u Čolićevoj ulici, u ulici Bana Josipa Šokčevića, dijelom u Ive Lole Ribara i u Falićevcima. U organizaciji Hrvatskog radija Vukovar, Vukovarskih novina i Gradske knjižnice i čitaonice Vukovar održan je Like Book, prvi vukovarski sajam knjiga. Osim što su brojni posjetitelji mogli kupiti knjige snižene do čak 80%, ova vukovarska priča ima i humanitarne značajke. Prikupljamo novac za rad asistenata u nastavi. Naime, za rad jednog asistenta u nastavi potrebno je 42 tisuće kuna. To je gotovo pola milijuna kuna na razini cijelog grada, jer grad Vukovar je gotovo jedini grad u Hrvatskoj koji ima u svim svojim osnovnim školama asistente u nastavi koji rade sa djecom sa posebnim potrebama. Iz sporta odigrano je prvo kolo druge Hrvatske teniske lige u kojem nastupuje teniski klub Vinkovci. Vinkovčani su na otvaranju nove sezone ugostili momčad Kvarnera iz Rijeke. Domaćini su ostvarili pobjedu i prve bodove u novom natjecanju već nakon pojedinačnih mečeva. A sutra Vinkovčani igraju drugo kolo u kojemu će gostovati u Čakovcu. Još nekoliko riječi o vremenu. Vedro je i toplo s temperaturom zraka od 21 Celzijev stupanj. Sutra će biti djelomice ili pretežno sunčano, toplije i uglavnom suho. Uz više oblaka ponegdje može biti malo kiše ili pljuska, osobito potkraj dana. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 7 do 12, najviša dnevna od 23 do 27 stupnjeva. Dakle, nastavlja se vikend u lijepom vremenu. Ostanite uz program Vinkovačke televizije ukoliko nećete u prirodu. Doviđenja.